Subota, Mavrinci, stadion Adelije Bebe Haramije, 17 sati i 30 minuta. Zadnje kolo ove sezone u trećoj HNL Zapad, Grobničan, Rudar. Ali ovaj put ne samo za bodove. Ovaj put je više od sporta i važnije od sporta. Ispod tribine stadiona bit će humanitarna akcija, a prikupljena sredstva iskoristit će se za pomoć u liječenju Dalibora Marošića, poznatijeg po nadimku Dado ili svima još poznatijeg kao DJ Macola. Gromnički dondolaši ispravit će gulaš, udruga Palentar napravit će palente kompirice, bit će dobre pijače, dobri ljudi iz Grobničana od početka su uključeni u humanitarnu akciju, nabavit će meso za gulaš, a dobri ljudi iz udruge Koga briga na kraju se pobrinuti da sva sredstva završe na pravom računu u BBZ-u za Macolu. Niki neće ostati ni gladan ni žeanaš, ništa neće moći ni sunce ili daž, a sve se organizira ispod tribine Grobničkog stadiona i čekat će vas već na poluvremenu. Svaka kuna je dragocjena u borbi protiv bolesti. Subota, 5:30, Mavrinci. Nogomet, Grobničan, Rudar i humanitarna akcija s puno dobre hrane i pijače. Sviremo na Mavrinci za Macolu.